kojeg treba. Plomin 2 je posljednja termoelektrana na ugljen u Hrvatskoj i tražimo od HEP-a i vlade da pripremi plan zatvaranja te termoelektrane u idućih nekoliko godina i supstituciju te energije sa energijom iz obnovljivih izvora, kao i adekvatan plan zbrinjavanja radnika. Dakle, HEP je u posljednje 4 godine samo zbog emisija ugljičnog dioksida imao trošak od preko 127 milijuna eura. Dakle, gotovo 1 milijardu kuna. Naime, prema Europskom sustavu trgovanja emisijskim jedinicama, veliki zagađivači, što svakako spadaju termoelektrane na ugljen, trebaju na tržištu kupovati dozvole za rad. Dakle, trebaju kupovati emisijske jedinice, pri čemu jedna jedinica odgovara jednoj toni emisija CO2. Taj trošak emisija sa godinama raste. Dakle, trenutno je više struko skuplji nego je bio prije 5 ili 10 godina. To rezultira, dakle, upravo ovom situacijom da je, na primjer, 2018. HEP imao trošak samo u tom dijelu oko 20 milijuna eura, prošle godine je u tom dijelu imao trošak oko 51 milijun eura i taj trošak, dakle, sve više i više raste. Na taj trošak emisija, naravno, treba pridodati sve ostale normalne, standardne troškove rada termoelektrane. Ove, da, i 2022. godine uloži taj novac u solarne i vjetroelektrane, iduće godine bi već imao dovoljno za preko 80 tisuća. One naredne godine za preko 100 tisuća kućanstava. I dakle, ova termoelektrana postaje sve više i više neisplativa. Procjene su da će ove godine HEP morati prodati oko četvrtinu električne energije koju je proizveo u Plominu 2, samo kako bi pokrio taj trošak koji će platiti emisije CO2. A ponavljam, na to dolaze svi ovi ostali standardni troškovi funkcioniranja termoelektrana.